Turnir u Malom nogometu samo jedno u nizu humanitarnih aktivnosti koju posljednjih dana organiziraju prijatelji Dalibora Hegediša s ciljem pomoći mu u daljem liječenju. Malonogometni turnir igrale su dvije dobne skupine, djeca iznad 2000. godišta i odrasli ispod 2000. godišta. Organizatori, Daliborovi prijatelji i općinska organizacija mladeži HDZ-a zadovoljni su i brojem prijavljenih ekipa kao i odzivom sugrađana te gostiju. Možemo reći da se građani Kiseljaka i naši susjedni općina itekako odazvali na ovu jednu humanitarnu akciju, ovo predblagdanski period, gdje se odazvalo preko 60 ekipa, što je rekord u ovim događajima, odnosno svim ovim humanitarnim organizacijama koje smo imali do sad. Tako da iskreno hvala svima koji se odazvali. Sveukupno ima 60 ekipa, kotizacija po igraču je bila 10 maraka, što znači da je bilo dosta ekipa i dosta je bila velika posjećenost, znači humanitarnog turnira, kako pomogli našem sugrađanu Dalibor Hegedišu. Sve proteklo u najboljem redu. U revijalnom dijelu programa nastupili su i mališani iz Kiseljačke Bubamare, Kiseljačke mažuretkinje koje su plesale i u stankama između utakmica, te Kiseljačanka Ilma Karahmet. Drago mi bilo se odazvati na bilo kakav način pomoći. Pozvala sam svi u koji mogu, naravno, bilo kako, na bilo koji način da pomognu i mnogo njih se odazvalo, evo i ja. Ja sam čitala, pripremaš neki singl, jel? Pa radim, bogam, ja sam poslije X Faktora već rekla da će to nešto da bude, međutim, igrom slučaja nisam uspjela, naravno, što se meni ne svidi, ja neću da izbacim. Uglavnom, ovdje sam se pronašla, želim da... Pa vidjet ćete sve, ne želim još nešto da otkrivam, sprema se, radi se, nije balada, je jedna divna, vidjet ćete. Radila sam sa ljudima iz Beograda, trebala sam da radim u Švicarskoj, međutim zbog škole nisam mogla da putujem, pa sam evo na domaćem tu tržištu nešto radila. Kada će izaći? Pa uskoro, vjerovatno do nove godine će biti izbačena. Prema riječima organizatora, sav prikupljeni novac od kotizacije ekipa, prodaje pića, čestitki koje su izradile mažoretkinje, kao i dobrovoljni prilozi, bit će uplaćen na račun obitelji Hegediš.